U vijestima u pola sedam pogledajte kako sudije i tužioci planiraju da obustave rad nezadovoljni platama, budući da ih zakon ograničava da štrajkuju. Koliko je država u protekle četiri godine dala novca vjerskim zajednicama i njihovim školama, te kako u državnoj revizorskoj instituciji tumače to finansiranje. Vlast i opozicija u Bijelom polju međusobno se optužuju za iseljavanje nakon što su objavljeni rezultati popisa. O ovim i ostalim temama više u pola sedam.